za nas je mjesec dana napornog rada i priprema za ono što je ispred nas, a to je EU četvrtak, ta prva europska utakmica u 20 sati sa državom. U dobrom raspoloženju očekujemo utakmicu tu, veseli nas pristup obavezama naših igrača i ja stvarno jako puno vjerujem u naše igrače i vjerujem da ćemo uz podršku naših navijača u četvrtak na Pecari ostvariti rezultat koji će nam davati realne šanse da i uzvratu dođemo do prolaska u sljedeći krug. Kad je to ono slučajno pobjeda bez primljenog gola, prije svega neki drugi rezultat, koliko sam vidjeli da državne i puno daju i puno primaju, možemo očekivati napadačku otvorenu utakmicu, ipak će tu biti dosta postanak opreza, odnosno hoće li Široki nastojati se nametnuti svojom igrom bez obzira na to kako će se postaviti gosti? Igramo kući i ja bih volio vidjeti jedan hrabar, agresivan, ofenzivan Široki, ali opet koji će držati utakmicu pod kontrolom, koji neće bezglavo juriti, već će strpljivo graditi te napadačke akcije i pripaziti na tu jednu kvalitetu koju imaju Domžale, a znamo da je riječ o jednoj ultraofenzivnoj momčadi koja je najefikasnija u prošle sezone bila u Sloveniji sa 79 datih golova. To je momčad koja je već dugo zajedno i ja bih čak rekao da su oni u ove dvije utakmice možda i blagi favorite. Mislimo mi njima tu ulogu favorita, ali to ne znači da mi ne idemo na prolaz. Ja sam siguran da Široki može uz pomoć svojih navijača u četvrtak odigrati jednu pravu utakmicu, jer način na koji naši igrači treniraju i predstavljaju se ovih 10 dana nas sve skupa u klubu čini optimističnim. Siguran sam da ćemo odigrati jednu pravu utakmicu, sad zašto će to biti dovoljno, vidjet ćemo. Kako stanje s igračkim kadrom? Pa tu imamo nekih određenih problema, kao što znate, evo, prije par dana nas je napustio i Damir Zlomislić, imamo nekih administrativnih stvari, ali nismo sigurni da će biti gotova administracija što se tiče i Babića i Popovića i Ante Hrkača, ali evo, koga nema, bez njega se može i mora, ja uvijek govorim da ne treba kukati za oni čega nemamo, gledat ćemo što možemo iskoristiti, što imamo na dispoziciji trenutno. Dobra je atmosfera u momčadi, dobro se radi, dolazi nam jedna jaka momčad u goste, ne treba ni posebna motivacija, očekujem dobro popunjenu Pecaru i vjerujem da smo spremni u 90 minuta napraviti jedan dobar rezultat i pobijediti jednog protivnika koji je za svaki respekt. U svakom slučaju, u ovih 90 minuta ne čekajte da će biti sve riješeno, 180 minuta trebati za rješenje. Pa ja mislim da će to tako biti, pa ne smijemo previše biti euforični ovdje, jer igramo s jednom momčadi koja je prošle godine praktički ispala od finaliste Europske lige u četvrtom tom pretkolu, odigrali su dvije jako dobre utakmice sa Marsejom, znate da su izbacili Bundesligaša jednog Freiburga, da su strahovito kompaktni i strahovito brzi u tranzicijama i da su to stvari na koje ćemo mi morati obraćati pozornost. Ključevi njihove igre su u nogama Ibričića i Ibrahimija, to su praktički produžene ruke na travnjaku treneru Rožmanu. Jedan spoj iskustva i mladosti koji je dosta samouvjeren, koji se uspio nametnuti u jednoj jakoj slovenskoj ligi kao momčad koja je prošle godine se osvojili kup, bili četvrti, ove godine su kao treći izašli u Europu, polako uzimaju gore primat uz boksu, Maribor i Olimpiji. Čekaju nas 180 teških minuta, ali ja sam siguran da mi uz jedan pravi pristup, uz jednu agresivnost, uz jednu hrabrost kad imamo loptu, da možemo dvije utakmice proći na žal. I mi ćemo tome naravno i težiti. Hvala trenutku Babiću, na ovom uvodu, čujemo kako dišu igrači, kako dišu slučionica. Evo, trener je rekao da je dobrala ultra ofenzivna momčad. Bagari se nadavao golova u posljednje vrijeme, hoćemo vidjeti koji gol u četvrtak u mreži Slovenaca. Pa ja se nadam da ovdje što se mene tiče osobno imao pozitivan skoro tu bi domžala, igra sam dva puta, jer sto bude prijateljske, zabio sam tri gola, to ne mora ništa znači. Mislim, to sasvim neka druga utakmica. Mislim, čekali smo svi to Evropu, borili se, prošli cijelu sezonu, za tu Evropu je došla, to mi sam bude nagrada i želim da svi uživamo u srijedu,
koji smo samo prvo polovrijeme trebali imati pametno i za nas navijači podržati na buduću veću. Hvala Barberiću. Čućemo i odluku kakva su njegova razmišljanja, što očekuješ od utakme sljedeći četvrtak. Može li se najaviti pobjeda? Evo, prije svega želim pohvaliti našu atmosferu u momčadi koja je stvarno dobra. Odradili smo pripreme, ostali smo svi zdravi i stvarno puni samopouzdanja, dočekujemo utakmicu. Mislim da moramo u prve minute igrati koncentrirano i svih 10 minuta nametnuti svoju igru i ako to uspijemo, mislim da i rezultat neće izostati. Domžale je jedna ozbiljna ekipa i maksimalno je respektiramo. Raduje me to što oni žele igrati napadački nogomet, žele se nadigravati kao i mi i mislim da će to biti prava poslastica za publiku koju ovim putem želim pozvati da dođu u što većem broju, da nas podrže i da budu naš 12. igrač. Ja mogu obećati samo da ćemo dati sve od sebe da ostvarimo pozitivan rezultat. Dobro. Dame i gospodine, dozvolite vaša pitanja, ako ima to još tko za pripitati, gospodine su vam na raspolaganju. Može pitanje za trenera Pavića, evo dosta ste vi toga rekli o momčadi Domžala. Oni su u ovim pripremama odigrali 5 utakmica, zabilježili 2 remija, 3 poraza. Istina, to su bili objektivno jači suparnici nego što ih je imao Široki u svojim pripremama, ali isto tako imaju određene probleme s ozlijeđenim igračima, koliko ste upoznati, znači ne dolaze ni oni kompletni ovdje. Pa istina, to možda nas može malo činiti optimističnim, iako primarni nisu rezultati u pripremama, već spremanje momčad. Oni su ipak momčad koja je dugo na okupu, koji su kroz te pripremne utakmice tražili formu i tražili neka nova rješenja u svojoj igri, jer su imali krajem prošle sezone dosta povrijeđenih igrača, prvenstveno tu misli na te značajne igrače, pogotovo na lijevim ofenzivnim pozicijama, znači Franča i Hođića. Pratili smo ih kroz te pripreme i mislim 3 poraza imaju, 2 neriješene utakmice, svatko je uspio postići pogodak, ali ne bi rekao da će to na njima ostaviti traga. Oni idu u tom smjeru da će praktički protiv nas, ja mislim, strčati pa 95% rekao bi kadra koji su i završili onaj prošlu sezonu. Tako da je to jedna momčad koja već ima određene automatizme, koja je dugo zajedno, koja je, kažem, vrlo, vrlo opasna, ali opet i sa svojim nekim manama u igri koje ćemo mi naravno zadržati za sebe i pokušati u četvrtak iskoristiti. Dosta imamo informacija i ako mi budemo pravi, igramo kući domaću utakmicu pred svojom publikom, ja vjerujem da možemo napraviti dobar rezultat koji će nam davati realne šanse da je uzvratu ostvarimo prolazak u drugo kolo. Samo da pitam za trenera isto, jeste li zadovoljni ovim novim igračima i planirate li se još pojačati možda na nekim pozicijama? To jesmo jako. S ovim pojačanjima što smo dobili, vi znate da treba i proći proces adaptacije na novu sredinu i to u nas je, s obzirom na specifičnost ovih priprema, mora i ubrzane neke tečeve, moramo završavati i to, ali evo, dobro su se ti igrači prilagodili, ispunjavaju svoje obaveze, uključeni su svi u trenažni proces, svi su zdravi i to je ono što nas veseli. Sada mi trebamo kroz te neke pozitivne rezultate i dobre i popravljati atmosferu i kupovati vrijeme. Nadam se da će nas naši navijači razumijeti i podržati, da će biti strpljivi i da ćemo svi zajedno naći način kako ćemo ostvariti pozitivne rezultate, počevši od ove utakmice u četvrtak pa nadalje u prvenstvu Bosne i Hercegovine. Novi nešto igrači ili gledate na nekim pozicijama se pečete? Ili to? Pa imamo određene deficite. Uglavnom, kada pogledate ko je nama otišao, da smo izgubili dosta u tom ofenzivnom dijelu odlaskom ovih igrača, to su pozicije koje nas trenutno zanimaju. Eto, gledamo nešto i tako, ako bude nešto, bit ćete na vrijeme obaviješteni. Uglavnom, svaki dobar igrač koji može napraviti razliku i donijeti nešto novo i dobro našoj momčadi je uvijek dobrodošao. Još netko nešto? Izvolite. Evo, za ovaj sam pitanje, što se tiče, evo, kazali ste njihovu
90% onih koji su završili da će igrati. Kako je stanje kod nas, evo, što se tiče početka utakmice, znam da je kombinacija bio Zlomislić za prvih 11, tko je sad ovaj, tko će na tu ulogu preuzeti i kakva je situacija s Čabrajem, će li on moći ovaj, krenuti ili, ili planirati ga ostaviti za dvije utakmice, odnosno, evo, imate li već okvirni sastav? Pa ja sam i prije u najavi govorio da će naša sigurno najveća povećanja biti povratak tih povrijeđenih igrača koji se vraćaju nakon tih težih povreda. Tu sam prvenstveno mislio i na Zlomislića i na Čabraju i na Dina Ćorića. Evo, nažalost, napustio nas je Damir Zlomislić i to je određeni hendikep sigurno nama. Čabraja mislim da može biti iskoristiv u ovim utakmicama sa Domžalama, možda jedan dio utakmice, vidjet ćemo kako će se razvijati stvari i na terenu, a Dino Ćorić sigurno neće biti u konkurenciji za ove europske utakmice, pa možda i za početak Premijer lige Bosne i Hercegovine. Imamo dovoljan broj igrača na treningu koji su vrlo motivirani, koji su željni igrati ovakve utakmice. Motivacija ovdje nije zaista ni potrebna, igramo protiv jedne izvanredne momčadi i mislim da ćemo naći, još imamo tri treninga praktički do početka ove utakmice u četvrtak, tako da još tražimo, nekim smo još dilemama, vjerujem da ćemo naći 11, odnosno 14 ljudi koji će iznijeti teret te utakmice i koji će nas zadovoljiti i koji će nam donijeti jedan pozitivan rezultat. A još pitanja? Imam ja i za tvojicu igrača. Evo, za Dražinama je dakle, ušao i ušao jedan kontinuitet detka je prošle sezone, 7 prvenstvenih pogodaka, evo nas među svima pripremnim utakmicama. Možemo očekivati nastavak, evo jedna službena je na Evropsku utakmicu koja možda i najvažnija za budućnost sezone i u atmosferu. I evo za Josipa, ovaj, pitanje, ovaj, mislim da je dočano bio svoj analizirali kao za momča po bokovima su posebno opasni, ovaj, kako ih zavisnoti opicije prijeti, dosta je vaša pa ja što se ne tiče ovoga, ima možda jedno desetak nastupa u toj Europi, mi se još zabio gol, nadam se da, da ćemo se boriti protiv tih kontala, a i ako ne zabijemo ovoga, trebujemo sada da napravimo dobar rezultat. Pa sigurno da dobro me gnjela prošlu sezonu, što sam tako dalje nastaviti, napravio sam se samo povitanjem i ovoga. I ne mislim nakon ostaviti, mi se samo nastaviti dalje, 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 Žele sigurno igraju brz nogomet i sigurno da moramo više trčati nego što, što smo trčali u Premier ligi i više se boriti. Kad mi imamo loptu moramo isto što brže igrati i mislim da je to da ćemo tako i zaustaviti momčadski